Skupština županije Zapadne Hercegovačke potvrdila imenovanje vlade županije Zapadne Hercegovačke u sastavu Zdenko Ćosić, predsjednik vlade, Toni Kraljević, ministar financija, Dario Sesar, ministar gospodarstva, do predsjednik vlade, kao i Toni Kraljević, početi Kristijan Doko, ministar pravosuđa i uprave, Zdravko Borac, ministar unutarnjih poslova, Miroslav Ravljan, ministar prostornog uređenja, graditeljstva i zaštite okoliša, Ružica Mikulić, ministrica obrazovanja, znanosti, kulture i sporta, Tomislav Pejić, ministar zdravstva, rada i socijalne skrbi, Mladen Begić, ministar hrvatskih branitelja i Domovinskog rata. Znači, prvo ću citirati moju bivšu kolegicu iz općinskog vijeća Ljubuški, kolegicu nezavisnu vijećnicu Mariju Herceg, njezinu rečenicu koju ona svaku put započinje sjednicu na općinskom vijeću, pomalo nam je bila dosadna, ali dobro je da svi mi ovdje postoji. Politika je rad za opće dobro, to govorim meni i vam i svima, da imamo to na umu. Drugo što sam htio reći, pratim skupštinu kao građani, jel, recimo ove županije, i svih županija i parlamenta federacije ima osjećaj da je skupština samo bitna kad se bira vlada, kad se donosi proračun. Ja bih vas ovdje, sve nas 23 koji smo izabrani, mi smo na neki način direktno izabrani u skupštinu županije u narodu, obično birača. Znači nas 23, da li preko liste stranke, liste koalicije, to moramo imati na umu i to moramo imati na umu i vlada buduća. Znači mi njih imenujemo, oni su tek naša produžena ruka. Ima osjećaj da je neka skupština zapostavljena i da neka po 2-3 mjeseca nema skupština. Evo, samo bi nas upozorio da čuvamo dignitet skupštine, nas 23. Nije bitno sad koje, nas koje je većina, koje je oporba. Evo, Iko ću da naglasim što sam se javio, ovo i ova tačka i buduća da se neće se ponovo javljati. Znači, nas, da je normalna situacija u ovoj državi, HDZ, BiH i ja im čestitam, osvojili su 16 mandata, znači dvotrećinsku većinu. Da li se mi opet toliko slagam, ne slagam s time, to je tako. Znači ja im čestitam, oni imaju 16 ruku, imaju dvotrećinsku većinu, oni biraju vladu. To je tako. Da je normalno nas 7 je bilo oporba, da je normalna situacija u ovoj državi. Zašto ovo napominjem? Napominjem zato što smo od nas ovdje 23, 22 članovi su Trnaka koji su članice HNS-a. Svi mi znamo šta je donio odluku predsjedništvo HNS-a. I na neki način ja ispred kluba 90, kad je za 90, kažem da ćemo podržati vladu. Ali normalno da to nije bitno, jer kad je za BiH ima 16 ruku, znači ništa ne znači na naše tri ruke. To je na neki način više poruka Sarajevu, da mi ovdje iz članice HNS-a podržavamo vladu, jer to nije bitno, opet kažem, kad je za BiH oni imaju dovoljnu ruku. Poruka na neki način našeg zajedništva, da stojimo zajedno dok se ne riješimo. Mi svi znamo kako je izabran Željko Komšić, šta se dešava sa izbornim zakonom, Domu naroda. To je na neki način, evo mi se prvi formirano od ovih 10 županija. Ja na neki način poštujem vam odluke i nas trojica. Mi smo ovdje izabrani kao neovisni, znači izabrani smo na listi HDZ-a 90 i poštivamo odluke predsjedništva HDZ-a 90 koja je članica HNS-a. I to je jedna vrsta poruke Sarajevo da ostajemo zajedno. Eto, toliko ja sam htio da kažem. Znači, zašto nas trojica podržavamo, mi ćemo podržati vladu, bel to HDZ uvijek ništa ne znači, evo, toliko, hvala. Hvala gospodine Vukmir, da li se još nešto podjavljamo za nas, da li poštovani predsjedniče, mandataru, ministri, ministrice, kolege i kolegice, evo mediji, ja ću isto kao i gospodin iz zajedništva reći da smo mi na višim razinama ispred KSP dr. Ante Starčević Bosne i Hercegovine bili u koaliciji, znači sa svim strankama HNS-a i kao takvim podržat ćemo, znači i mi ovu vladu, ali evo ja kao žena htjela bih izraziti jedan prijedlog. Mislim, prošle godine smo imali, u prošlom sazivu vlade smo imali dvije žene ministrice, ovaj put evo vidim samo jednu i vidim ovdje greška navedena u ovom drugom dijelu. Ostala je kod ovog gospodina Kristijana Zoke, ostala je ministrica, pa ispravite to. Ja bih samo voljela da evo imamo, znači... U Istanbulskoj konferenciji može biti unički. Pa može, nije nikakav problem, ali evo ja bih voljela ako bi to moglo...
mislim da je ono što znamo zakon o ravnopravnosti spolova, ali vidimo da to nije ni u skupštini, znači tako, žene su u manjini, ja bih voljela kad bismo taj broj, ne bih da ne popunjavamo samo liste, znači na ovim izbornim listama, da ne popunjavamo to po kvotama, nego da evo stvarno imamo i malo veći broj žena u vladi i malo veći broj žena u skupštini u buduće. Toliko od mene, hvala. Proširenu podršku, prije svega doživljavam kao i dodatnu obvezu i odgovornost ove vlade za sve ono što će činiti razlogu koje je pred nama u ovom mandatu. Pa mogu kratko samo reći da ćemo nastojati držati se prije svega ove prisege koje smo upravo dali, koje će biti okvir za sve naše postupke, a da nam je politički cilj ovu županiju zadržati, u najmanju ruku zadržati na poziciji najrazvijenije županije u Zapadnu Hercegovinu, u Federaciji Bosne i Hercegovine. Kad kažem najrazvijenije, onda mi obično prigovaraju da ne govorim istinu, zato što statistički indeksi pokazuju da je Sarajevska županija najrazvijenija, međutim ja uvijek Sarajevsku županiju nekako zbog privilegije koju ona ima drži izvan konkurencije. No dobro, budimo drugi, zadržimo tu poziciju, a za tako što naša je zadaća i uloga svih u nas stvarati nepreduvjete, stvarati povoljno, prije svega političko i poslovno okruženje u našoj županiji, kako bismo privukli što više ulagača, što više investitora, jer je to jedini način kako možemo dodatno otvoriti nova radna mjesta, a posljedično i smanjiti ovaj depopulacijski trend kojim smo zahvaćeni kao i cijela država, cijela jugoistočna Europa. Naglašavam uvijek da ćemo, osim stvaranja tog povoljnijeg ambijenta, svi mi raditi na tome, a to je uglavnom isključivo nadležnost vlade i naše skupštine, da se ona državna imovina koja nije privatizirana, a kojom upravlja županija Zapadno-Hercegovačka, žurno stavi u funkciju, da to ne bude mrtvi kapital i da nam ne stvara dodatne troškove. Pred nama je također početak pregovora sa socijalnim partnerima, sa sindikatima. Znamo da smo popisali kolektivne ugovore prije godine dana u prilike, da ti kolektivni ugovori istječu. I jedan od prvih poslova i zadaća ove vlade bit će nastavak pregovora o kolektivnim ugovorima kako bi korisnici proračuna imali opet jedno bitno razdoblje, kako ne bismo bili u jednom socijalnom konfliktu koji će otežavati i život u našoj županiji i rad vlade kojim štrajkovima i nesporazumima. Nadam se da ćemo taj proces uspješno završiti, jer jedan takav društveni, socijalni mir, povoljna klima, preduvjet je za one mjere koje želimo poduzeti za napredak u općem smislu riječi. Svima vama, dakle, u ime vlade zahvaljujem na ovom povjerenju. Uvjeren sam da ćemo ga opravdati, bez obzira na ovu široku podršku koju imamo. Uopće ne očekujemo da skupština podržava i plješće svakom potezu vlade. Naprotiv, očekujem da ćemo imati i kritike, da ćemo imati i prijedloge i da ćemo, neovisno s koje pozicije dolazili, sve te prijedloge uvažavati, razmatrati, eventualno uključiti sam sadržaj koji vlada bude ovoj skupštini nudila kroz prijedlog forme, nacrta, zakona, odluka i tako dalje. Mi smo podržali u radu, to ne znači da im dajemo, što je rekao i premijer, 4 godine bjanko podržati. Znači, sve ono što ne bude dobro, ja ću reći ovo nešto otvorno. Ja bih volio da ima mojeg ministra vlade, ja bi njih najviše pravo. Ko mene zna,
Znači ja bih volio da su moji ministri vlade, samo da mogu pokazati da i vladajuća većina možete, i vama kolege iz HDZ-a, vi kaže ako nije nešto dobro, kritikujte svoje ministre. Ne mora značiti da oni svi dobro rade. I ni, ja tu ne vidim ništa loše. Normalno, konstruktivna kritika, evo. Drugo što sam se javio, više moje razmišljanje nego pitanje, možda može premijer ili neko ministara se na one dovezati. Pratite, evo, elektroprivreda Herce Bosne, gledam nešto, aluminij dužan, elektroprivreda Herce Bosne 200 milijuna maraka, ako sad to dobro upratio u medijima. I sad neki dan odluku donijela federalna vlada da elektroprivreda Herce Bosne, ako sad to dobro shvatio, daje i dalje na dug firme aluminij struju. Svi mi znamo da je aluminij bitan i za Mostar, i za Hercegovina, ako ćete i za hrvatski narod. To je u redu. Ali da li je dobro da elektroprivreda Hercegovina na svoja pleća preuzima sve to, vaš problem je aluminij. Zašto to govorim? Evo mi ovdje u našoj županiji smo svi na neki način komitenti elektroprivrede Hercegovine. Da li se sutra može desiti? Ako je 200 milijuna, spominje se da će još 100 milijuna elektroprivreda Hercegovine dati struje na dug aluminiju, koju će kupiti po skupoj cijeni i prodavati aluminiju vjerojatno po povoljnoj cijeni. Ja to govorim kao potrošač elektroprivrede Hercegovine. Ja ne znam ko je donio tu odluku, nije to naš nivo koji je državna vlada, ali evo, mislim, moje razmišljanje da li je to dobro, da li to sutra može pasti nama, svima, jer mi plaćamo tu struju da nam poskupi zbog toga struje, jer ja nisam neki ekonomista, ali bojim se da li će to mi nikad moći vratiti elektroprivrede Hercegovine. Da li je to dobro da je to sve palo na pleća elektroprivrede Hercegovine, koja je na neki način osnovao se općine sa hrvatskom većinom, eto sad je igrom slučaja većinski vlasnik vlada federacije, jel, federacije nije bitno. Samo sam htio to razmišljanje iznijeti, da li je to dobro za nas ovdje zakonodavačkoj županiji, u biti nije pitanje, samo onako malo moje razmišljanje neko, nije naš nivo, ali je bitno za nas, evo, po meni. Da li je to dobro i da li ćemo sutra mi kao potrošači sve to plaćati, na kraju poskupljenja struje, toliko hvala. Ja ću to tako reći, znači mi jesmo podržali vladu, ali to ne znači da nećemo sudjelovati, da nećemo davati svoje prijedloge. Ja moram reći ispred HSP dr. Ante Starčević i naših koalicijskih partnera Hrvatske demokratske unije s kojima smo išli znači, na ovom nivou. Ja bih svima čestitala, evo svima koji su izabrani i podsjetila bih da mi smo bili uvjerljivo najlošija skupština po broju znači, saziva i broju sjednica i ako želimo, znači, a mi sigurno smo efektivne prijedloge. Isto tako bih evo, apelirala, mislim, po istraživanju Centra civilnih inicijativa prošlom sazivu skupštine Županije Zapadno-Hercegovačke, mi smo bili uvjerljivo najlošija skupština po broju znači, saziva i broju sjednica i ako želimo, znači, a mi sigurno smo jedna od najkvalitetnijih županija ako gledamo znači, po potencijalima koje imamo i po ostvarenim rezultatima. Smatram da svatko od nas, znači svatko od zastupnika, zastupnica treba konstruktivno djelovati, davati svoje prijedloge. Mi smo tu samo da bismo podigli i spustili ruku, nego smo tu da djelujemo na promjene jer naša županija sigurno može puno bolje. Toliko je hvala. Nadam se da ćemo se svima dobro sređivati i da neće biti odnos prema svima, ni prema oporbi i prema vladajućim, tako da sve što bude potrebno, ja sam tu na raspolaganju. Očekujem kontinuitet, s obzirom da je vlada i u prethodnom mandatu bila većinska HDZ-ova. Mi smo prezentirali ono što smo činili u prošlom mandatu, također smo najavili što ćemo činiti u narednom razdoblju i s tim obećanjima i programima dobili smo i mandat ovakav kakav smo dobili. Znači idemo dalje u stabilizaciju prilika u županiji, idemo dalje u projekte, idemo dalje u izradu strategija, znači želimo da naša županija bude na onom mjestu koje je statistički pripada, to je da se stvara što povoljnija klima u županiji, kako socijalna, tako i razvojna, a za tako nešto nam je potreban okvir, potrebna su nam sredstva, s obzirom da znate da kreiranje tog nekakva poslovnog okruženja u Bosni i Hercegovini uglavnom je prepušteno lokalnim zajednicama, da nemamo okvire na državnoj ili federalnoj razini, zato smo mi tu kao županija
da stvaramo te okvire i strategije i da podupiremo u svakom smislu svaku ideju, svaku inicijativu koja će dovesti do boljeg okruženja života u županiji za Hrvatsku. Evo i nastavljamo s gospodarstvom, s organizacijom županijske financija sa svim ovim zaključenim projektima. Otvaramo da je socijalni dijalog sa sindikatima, kako Hrvatsko te tako MUPA, isto tako nadam se da ćemo dodatno biti prilicu na prijatelju radnu status naših poslanika. Isto tako širok spektar socijalnog davanja, koje ćemo se stavili poseban akcent u prošlom mandatu, dakle to će nam biti neko prioriteta u ovom novom mandatu, ali u svakom slučaju bez velikih riječi, jakih emocija, još je puno posla pred nama, ali mislim da iznad ovog prethodnog mandata idemo jednim dobrim i progresivnim smjerom. Ja ću vas samo podsjetiti, u proračunu 2018. za sudska izvršenja bilo predviđeno 300.000, uvećano za dodatnih milijuna, gdje su tehnički, dakle, sad obrađivani sva ta sudska izvršenja, svi ti akumulirani prekršaj iz prošlih vremena i ovaj milijuna, uvećano za dodatnih milijuna, gdje su tehnički, dakle, sad obrađivani sva ta sudska izvršenja, svi ti akumulirani prekršaj iz prošlih vremena i ovaj milijun će biti u koncu godine isplaćen.